Na radionici projekta e-Twinning u svijetu likovnih umjetnika u Zagrebačkoj je osnovnoj školi Borovje sudjelovao međunarodno priznati likovni umjetnik Vlado Franjević, koji već godinama živi u Lihtenštajnu. Putem te platforme europske države sudionice surađuju, razvijaju projekte i postaju dijelom najzanimljivije obrazovne zajednice u Europi. Opširnije Ivana Perkovac. Na ovoj inozemnoj adresi Vlado Franjević živi gotovo 3 desetljeća. A jel znate iz koje zemlje dolazi slikar? Iz Lihtenštajna. Iz Lihtenštajna. S djecom proučavamo umjetnike, istražujemo njihov slikarski potpis i slično, a pošto smo imali priliku ugostiti Vladu kao živog umjetnika, poželjela sam djeci pružiti jedno, ja bih rekla, nezaboravno iskustvo. Danas ga pak simpatizira dobar dio svijeta u kojemu je izlagao. Mislim da je to čak Elon Musk jedanput negdje rekao da roboti će nas prešišati. A jedino kaj će nam ostati to su muzika i likovna umjetnost. Kada neprestano nosiš slikarsko platno i kist u ruci, svijet možeš oslikati onako kako želiš. A njegov je prepun boja različitih kultura, jezika, običaja i spoznaja. Završavajući školu primijenjenih umjetnosti u Zagrebu, u uspjeh nije vjerovao, ali on se dogodio, i to izvan granica Lijepe naše. Držanje nekakvih govora u univerzitetu u Šangaju, u Južnoj Koreji, u Aleksandriji, Jordanu, Dubaju, na Američkom institutu, u univerzitetu u Dubaju, pa onda Los Angeles. Oduvijek je bio snažno povezan s korijenima, zemljom na kojoj je odrastao, pa jedan svoj međunarodni umjetnički projekt posvetio zemlji i korijenima. Da, to je, nekoliko puta smo spominjali taj spiralni kanal, taj interdisciplinarni work in progress projekt koji smo realizirali do sad 11 puta u 10 evropskih zemalja. Sve je počeo 2004. u Estoniji. Tam sam se zakopal dovdek u zemlju. Bilo mi je važno mirisati tu zemlju nepoznatu totalno. Uz potporu Zaklade za kulturu Lihtenštajn i još nekoliko zaljubljenika u njegov rad, udruga Spiralni kanali izdala je njegovu dvojezičnu zbirku poezije Izvan sistema. Još uvijek. Nastupam kao pjesnik često, zajedno i sa suprugom Rajkom Poljak u njemačkom govornom području. Imali smo dosta nastupa. Zadnji veliki nastup je bio 2020. kad sam predstavljao Kneževinu Lihtenštajn na literatnom festivalu u Luksemburgu na poziv austrijskog veleposlanstva u Luksemburgu. Wow! Takvih wow trenutaka puno je u njegovu životu, a iza njih je velik rad, talent i želja da umjetnost živi u svakoj pori njegova, ali i našega života, jer ona nas oplemenjuje. Zaposlen je u Zemaljskom muzeju u Lihtenštajnu, radi u zdravom i poticajnom okružju, pa kaže: Ja sam zbilja, što se toga tiče, sigurno najsretniji Hrvat u Lihtenštajnu. Jedan od njih 150, kojima, kaže, srce drugčije kuca kad prelaze granicu, premda ta mala zajednica dobro živi u Kneževini. Lihtenštajn je mala zemlja sa 39.000 stanovnika koja se nalazi u konfederaciji sa Švicarskom. Jako je zanimljiva turistička destinacija jer je prekrasna priroda. Ljudi su malo su po mentalitetu između tih Švicaraca i Austrijanaca, malo su mekši nego Švicarci, s one druge strane Rajne, to su moja iskustva, ali nisu toliko mekani kao možda Austrijanci. I on ti se osjeća kao kod kuće, ali priznaje, Hrvatska mu ne izlazi iz srca. Uskoro će s kolegama iz Čazme izlagati u rodnome kraju. I ja ću prvo pokazati moje radove u ateljeju od Matka Antovčića, a sa Franjom Matešinom ćemo imati jednu akciju u šumi između mojeg rodnog sela i njegovog rodnog sela. Pripremite se. Koristim priliku zahvaliti se na ovoj reportaži, na ovoj prilici. Zahvaljujem se na angažmanu kod Dubravke Buković, čija je mama i čiji su preci, barem djelomično koliko znam, iz Čazme. Zahvaljujem se također emisiji Globalna Hrvatska, Hrvatskoj radiotelevizije,
a prije svega fantastičnoj gospođi Ivani Perkovac, koja nas je već dugi niz godina pratila na našim na našem kulturno-umjetničkom putu i koja je rado promovirala stvari za koje je vjerovala da su toga vrijedne. Srdačni pozdrav svima, imamo vas rad. All the best. Hvala puno.